Dan još, na jednom večeri, kao što je i gradonačelnik rekao, danas smo zajedno sa suradnicima obišli ove treća lokacija. Lokacija na kojima je potrebna obnova nakon zagrebačkog potresa. Ono što je iz proteklih skoro tri godine razvidno, to je da ne možemo biti zadovoljni sa brzinom obnove. Prije svega obiteljskih zgrada, bila su pojedinačne ili više stambenih zgrada. Malo prije smo u Ilici pogledali i obišli gradilište u kojemu fond za obnovu, u organiziranoj obnovi, obnavlja konstrukcijsku obnovu jedne više stambene zgrade sa 12 stanova, koja je pokazala da je moguće u vrlo zahtjevnim uvjetima obnove jedinice stambene zgrade u kojoj stanuju naši sugrađani, jasno s puno razumijevanja, i voditi i provoditi vrlo zahtjevne, opsežne radove na konstrukciji tih zgrada. Takvi projekti i takvi radovi usložnjavaju i usporavaju proces obnove. I ja pozivam naše sugrađane na razumijevanje da nije jednostavno takvim uvjetima brzo reagirati i brzo takve projekte završiti. Kako bismo cijeli taj projekt obnove ubrzali, preksutra u Hrvatskom saboru, rasprava o novom zakonu. Taj će zakon ne samo izmijeniti model obnove, on će nužno je važno ubrzati procese, smanjiti broj sudionika, čime će se, ja mislim, doista obnova i ubrzati. Malo prije kad smo bili u Matkušicu, vidjeli smo da pojedine građane pozdravljaju novi način samoobnove i to će podrazumijevati, o tome sam malo prije sa gradonačelnikom razgovarao, značajno povećanje sredstava u ovoj godini, koja će sredstva omogućiti unaprijed plaćanje na poseban račun naših sugrađana pri njegovoj poslovnoj banci cjelokupnog iznosa samoobnove, što će na određen način, kažem, podrazumijevati i povećanje sredstava.